Danas, moji dragi gledatelji, imam izva jednu krasnu vijest za sve vas koji imate problema sa bolnim i upaljenim živcima. Svi vi koji želite dati si puno bolju šansu da vaši živci koji su posljedica bilo kojeg problema, možda imate bolesna leđa, možda imate, dijabetes, možda imate bilo koju drugu bolest za koju danas znate da vaši živci, čak i vaš mozak ne funkcionira kako treba, ova izvanredna prirodna biljka će vam itekako pomoći. Na kraju emisije ću vam reći kako ćete napraviti specijalan čaj od ove biljke, pa na taj način, na prirodan i siguran način, poticati zdravlje vaših živaca, što itekako želite. Govorit ću o jednoj čudesnoj biljci, zapravo drvetu, koji se naziva bijela vrba ili Salix alba. Kora ovog drveta sadrži mnoge kemikalije koji pomaže našemu zdravlju, a posebno jednu koja se naziva salicin. Salicin djeluje na sličan način kao acetilsalicilna kiselina, koji je aktivni sastojak aspirina. Bijela vrba je iz porodice vrbeluki Salice. Postoji oko 300 srodnih i sličnih vrsta, a najraširenija je bijela vrba. Rasprostranjena je u središnjoj i južnoj Europi, središnjoj Aziji i sjevernoj Africi. I ono što mi danas možemo reći, to je drvo koje može čak rasti 20 do 30 metara u visinu i upravo ova kora bijelog drveta ima nevjerojatan broj kemijskih supstanci. Upravo ovaj salicin je odgovoran za poboljšavanje funkcioniranja vašeg zdravlja i bolju funkciju vaših živaca. Ta kora se naravno guli, kasnije se suši i onda se razni preparati koje mi danas kupimo u formi dodataka prehrane. I kad razmišljamo o ovoj biljci, prije svega možemo reći da se čak spominje još u staroegipatskim zapisima, gdje se koristila kao prirodni lijek protiv krvarenja i proljeva. U antičkom dobu koristila se za liječenje bolesti koje izazivaju visoku temperaturu. Možemo reći čak u vremenu Hipokrata ljudi su žvakali koru bijele vrbe kako bi prirodno otupili bol i upal. I to je jako bitno za reći. Vi kad imate upalu živaca, imat ćete jako veliki problema sa bilo kojim dijelom vašega tijela gdje je taj upaljeni živac spojen. Bolovi, otekline, trnjenje, žarenje, peckanje su vaši svakodnevni pratitelji vaših tegoba kod upala živaca. Ovaj prirodni lijek smanjuje bol, upalu, ima antioksidativno naravno djelovanje, što je izvanredna informacija. Konzumirajući koru od bijele vrbe, očekujete prirodno smanjivanje problema recimo u leđima, bolesnim zglobovima, artritis i artroze. Sve ovaj prirodni lijek vam može pomoći. Ima snažna antipiretska svojstva, što znači prirodno smanjuje visoku temperaturu. Dakle, možete ga konzumirati ukoliko imate ovog tipa problema ili patite od onih problema od infekcija ovih gornjih dišnih puteva, prehlade, viroze, gripe, upale sinusa, čak bronhitis i astme. Sa ovim prirodnim lijekom se itekako možete pomoći. Ono što možemo reći, ovaj prirodni lijek poboljšava znojenje, čak i mokrenje. U liječenju gihta se koristi zbog specifičnog djelovanja na poticanje mokrenja. Čak djeluje kod problema sa želucem, pomaže u liječenju bolnih menstruacija, a za nas smo rekli najbitnije da liječi upalu živaca i mnoge druge perspektive. Bitno je za reći, svi već koji imate teške kronične bolesti, pijete velike količine lijekova, vi vjerojatno ovu vrstu prirodnog lijeka nećete smjeti konzumirati. I ne smijete ga nikako konzumirati bez savjeta sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima. I ako znate nekoga ko se shvaća prirodnu medicinu, nutricionizam, onda on može pomoći. Ali s druge strane, vi vjerojatno ste pod liječenjem vaših liječnika. Rekao sam, vi ako uzimate lijekove za srce, za probavu, za bolne živce, vi vjerojatno nećete smjeti uzimati ovaj prirodni lijek, a nikako ga ne smijete uzimati bez savjeta, rekao sam, sa liječnicima ili medicinskim stručnjacima. I kada govorimo o čaju koji ćete uzimati, možete ovako napraviti. Zakuhajte 300 ml kipuće vode i dodajte 2 male žličice čaja od kore bijele vrbe i 1 malu žličicu čaja od ceylonskog cimeta. Na laganoj vatri kuhati 7 do 10 minuta. Isključite vatru i neka se čaj hladi oko 20 minuta. Sada čaj procijedite i dodajte 1 malu žlicu meda. Ovakav čaj smijete piti 2 puta dnevno, 15 do recimo 30 dana zaredom i onda obavezno morate raditi pauzu. Dakle, niti jedan od čajeva se ne pije, mjesecima, nego morate uvijek raditi pauze. Međutim, ovom čaju sam specijalno za vas htio napraviti. Radite koru od bijele vrbe sa samim ceylonskim cimetom. 2 izvanredna prirodna lijeka koje ovom čaju mogu značajno poboljšati funkcioniranje vašeg živaca.
I za svi koji želite zdravo živjeti i želite poboljšati funkciju vaših života, ovo će vam izvanredno pomoći. Ako imate kakav prirodni lijek koji je pomogao svima vama u liječenju bolesnih živaca, naravno pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. I podijelite ovaj video zapisi sa vama, dragim osobama. Prije svega, a je bitno da ovakve vrste informacija dođu što je većem broju ljudi, jer ćemo na taj način jednostavno moći onda pomoći većem broju osoba. Ja mislim da je to vama svima stalo. Uz pijenje ovoga čaja, nevjerojatno je bitno da redovito prakticirate nešto što se naziva isprekidani post. Isprekidani post je daleko najzdraviji režim prehrane koji nemjerljivo utiče na funkcioniranje vašeg zdravlja, tako i na funkcioniranje vaših živaca. U periodu od 1.7. do isteka zaliha poklanjam 50% popusta na kupnju mojih knjiga, koje se zovu Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti i čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski, njemački i poljski jezik, te se kupuju na internetskoj stranici Mario Lab HR. Požurite jer su količine ograničene.